Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Volio bih danas da otvorimo svoje Biblije u knjizi proroka Izaje, 64. poglavlje. Da li ste nekada došli u svom životu da kažete dosta je? Molim te, Gospode, zaustavi svo zlo koje se događa u ovome svijetu. Znate, uvijek kada otvorimo Bibliju ispred svojih očiju, otvaramo božansku istinu. Kada dođemo u susret sa istinom, ili se istini možemo pokloniti, ili možemo otići od nje. Isus je rekao, upoznaćete istinu i istina će vas osloboditi. Istina ponekada zna biti teška. Neki je ljudi ne žele čuti, drugi ljudi nemaju hrabrosti da je primjene u svome životu, a neki se poklanjaju njoj i kažu, Gospode, nek tvoja me istina oslobodi. U današnjem tekstu 64. poglavlja mi čitamo u prvome retku gdje kaže Sveto pismo. Ah, da razdereš nebo i siđeš dolje, da bi zadrhtale gore pred tobom, kao što oganj upali granje i učini da uzavre voda. Da se oglasi tvoje ime tvojim protivnicima, da pred tobom zadršću narodi. Dok činiš strahovita djela, koja nismo nikada očekivali, o, da siđeš dolje, da zadrhtaju gore pred tobom. Od davnina se nije čulo, niti doznalo, niti oko vidjelo, da je koji Bog osim tebe tako činio za one koji ga čekaju. Dragi brate, draga sestro, dragi prijatelju, ako ljubiš Boga, istina je vrlo bitna za nas koji ljubimo Boga, ali i za svakog čovjeka koji živi ovdje na zemlji. Prorok Izaja, svjestan u kojoj situaciji on živi, ta depresija koja je bila nad njegovim narodom, ta zbunjenost u kojoj je prorok Izaja živio. S jedne strane, sa sjevera se dizalo ogromno kraljevstvo koje je rušilo sve ono što su ljudi sazdavali, stvarali. Asirsko kraljevstvo porobilo je dio Izraela. Prorok Izaja, svjestan činjenice da grad Jeruzalem pada u ruke babilonskog kralja. Svjestan te činjenice i da je narod grešan i da živi u grijehu i da čini različita gnjusna djela pred Bogom. Pravednik se muči kada grijeh napreduje. Izaja je pod teretom grijeha umoran. I u 64. poglavlju on moli i kaže, Gospode, ah, da siđeš dole na zemlji. Kao i u vremenu proroka Izaje, i naše je vreme danas vrijeme u kojem pravednik je umoran. Neprijatelj napada, sve ono što je dobro i pravedno se odbacuje i proglašava se zastarjelim. Svi koji su lopovi, njima se aplaudira, a pravednika, riječ Gospodnja, vjera u pravoga Boga u 21. stoljeću,
stavlja se u muzeje, lijepi se kao pridjev za one koji kažu da kulturološki naslijedili smo određenu tradiciju. Prorok Izaja kaže: Gospode, siđi dole, dosta mi je, ne mogu više gledati ovu nepravdu. Prorok Izaja žudi za Božjoj prisutnosti. Božja prisutnost je ono što je najbitnije u životu svakoga čovjeka. U 17. ili točnije rečeno 1735. godine Jonathan Edwards zapisao je: Nova Engleska, New England, susreće dane gdje Bog je prisutan na ulicama naših gradova. Jonathan Edwards je bio čovjek koji je imao debele naočare, nije mogao nekada ni pročitati tekst jer nije mogao dobro gledati, ali iza tih debelih stakala, naočala, krili su se oči koji su bili pune suze. Plakao je za svoj narod. Tražio je lice Gospodnje. I Bog je pohodio svoj narod. Iza ovoga teksta u 64. poglavlju jedan usklik tuge krije se. Kriju se suze u očima proroka Izaje. Kada si zadnji put plakao zbog toga što postoji grijeh u svijetu? Današnji doktori teologije, znanstvenici, sociolozi i filozofi često puta nose naočale da dobro izgledaju, a suze u očima su nestale. I zato svijet u kome danas živimo je svijet tuge, nemorala. I mi kao prorok Izaja trebamo zavapiti i reći: Gospode, siđi dole na zemlji. Prorok Izaja ovdje ne vapi da bi on doživio intelektualni susret sa Bogom, sa šalicom kave dok proučava svoje filozofske knjige. Ne, prorok Izaja kaže: Gospode, dovoljno je, siđi dole na zemlji. Želim susret sa tobom, Gospode. Razderi nebesa. Siđi, Gospode. Spali ta brda. On se sjeća onog trenutka kada je Bog spalio brdo Sinaj, kada je sišao na zemlji. Plakao je i Jeremija i Izaja. I mnogi proroci su prolijevali svoje suze za narod koji je odlazio u propast. Neko je nekada rekao: ako ne možeš vidjeti suze u oči propovednika, ako ne možeš vidjeti suze u oči svećenika za njegov narod, tada neka crkva plače za svoga propovednika, za svoga svećenika. Jer Bog nam nije dao samo profesionalno zvanje. Jim Morgan je rekao: najveće zlo se dogodilo u crkvi kada je crkva odvojila propovednike na profesionalce i na laike. U Božjem kraljevstvu svi smo mi njegovi profesionalci. Svi smo mi pozvani da koračimo i hodamo u njegovoj prisutnosti. Kako je to vreme bilo u kojem je Izaja živio? To je vreme bilo u kojem je državna religija podigla instituciju koja je upravljala sa malim čovjekom. To je bilo vreme kada svaki dan bi čovjek otišao i živio nemoralno. Šest bi dana išao i kurvao bi se. Išao bi u nemoral, a kada bi došla nedelja sa svojom djecom i ženom, otišao bi u crkvi da se pokloni Bogu. To je vreme u kojem prorok Izaja živi i kaže: Gospode, dosta je, siđi dole. Zar nije to i naše vrijeme u kome mi danas živimo? To vreme je bilo osuđeno na propast, ali mislim da je i naše vrijeme danas osuđeno na propast.
To vreme u kojem je prorok Izaja živio je bilo vrijeme u kojem su se biznismeni hvalili koliko zarađuju, a narod je bio sve siromašniji i siromašniji. Bilo je toliko puno novaca i zlata, toliko puno hrane, a bilo je gladnih, bilo je mizerije, bilo je nemorala. Kao da se povijest ponavlja. Kao da to 6. i 7. stoljeće pred Kristom, da je stoljeće u kojem mi danas živimo, danas kao nikada prije u povijesti. Čovjek nema toliko puno kao što mi danas imamo. Imamo dovoljno novaca, imamo dovoljno hrane, govorimo o ljudskim slobodama, a gladni smo, porobljeni smo i nesretni smo. U čemu je problem? Možda problem je u tome što Bog više nije prisutan tamo gdje ga mi zazivamo. Bog neće biti prisutan na crkvenoj bogoslužbi gdje je nemoral. Ali neko će reći, pa kako, sve je to sveto. Ali Bog izraelskom narodu kaže, gadiš mi se. 6 dana ideš i bludstvuješ. Dok kasno u noći spavaš s tuđim ženama i žene s tuđim muškarcima, a u nedelju ujutro oblačite svoja lijepa odjela i lijepe haljine i dolazite da mi se poklonite. Bog kaže, ja tu nisam prisutan gdje mi se klanjate. Jer pravi klanjaoci klanjaju se u duhu i u istini, na svakome mjestu. Zato je Krist rekao, gdje su dvoje i troje, tamo sam prisutan i ja. Kaže, siđi Gospode dole, razderi nebesa, dođi među svojim narodom. Vreme u kojem je prorok Izaja živio, čovjek je stvorio svoju vlastitu religiju prema svojim vlastitim pravilima i Bog nije bio više njihov kralj, nego su oni izabrali svoje kraljeve i svoje kraljice. Danas na evropskom kontinentu čovjek je izabrao svog kralja i svoju kraljicu. Kralj se zove sport, a kraljica se zove zabava. Nema ništa loše u tome da čovjek sportuje i bavi se sportom. Ali pogledajte, kada su utakmice, narod vrišti i suze u očima ima kada njihov tim gubi. A kada dođu na crkvenim bogoslužbama, ljudi spavaju. Misli im bježe i nisu tamo dok slušaju riječ Gospodnju. Kada pjevaju, jedva otvaraju svoja usta, a na utakmicama viču i sve snage. Kada žele slaviti svoju kraljicu, tada za zabavu spremni su prodati sve i svoju vlastitu porodicu. Pogledajte samo što se zbiva na svim televizijama na ovom lijepom evropskom kontinentu. Po svim tabloidima, u svim najpopularnijim gledanim emisijama promovira se otpadništvo od Boga, nemoral. Pjevačica, ako nije sa kratkom suknjom, tada nije interesantna i nitko je ne sledi. Ne gleda se kvalitet, gleda se samo ono što je požuda. Takvo je bilo vreme u kojem je prorok Izaja živio. To vrijeme je naše vrijeme u kojem mi danas živimo. Kaže, o, razderi nebo i siđi dole na zemlji. U vreme u kojem je prorok Izaja živio, bilo je vrijeme u kojem su Židovi žrtvovali svoje sinove i svoje kćeri na idolopokloničkim žrtvenicima, a svećenici su propovedali intelektualno i svatko je mogao promovirati svoje znanje, a suze u očima su se izgubili, jer Božja prisutnost nije bila tamo.
mi i danas? Gdje žrtvujemo svoje sinove i svoje kćeri? Kada bi završili sa žrtvom svoga sina i svoju kćer, kao što je to činio kralj Manasije, kralj Manasija je ubivao na žrtvanike malu djecu, tada bi subotom ili nedeljom ošli bi u crkvi i tada bi slavili Boga, a Bog bi rekao: gadite mi se. Da Bog ne izgovara ponovo ove riječi: gadite mi se. U prvim crkvenim redovima sjedite, dok u parlamentima izglašavate zakone gdje ubijate nemoćne ljude koje šaljem na svijet. Danas kažemo da Islamska država i islamistički radikalni pokret je prijetnja za ovaj svijet. I zaista to je veliko zlo kada čovjek u ime Boga ide ubiti drugog čovjeka. Ali isto tako veliko zlo je i kada političar digne ruku u parlamentu da izglasa zakon u kojem podržava sve one liberalne ili danas takozvane neoliberalne zakone u kojem mi kažemo Bogu što je dobro za nas i što nije dobro za nas. Kada vidiš na televizijskim ekranima kako ubica reže glavu nevinog čovjeka, to je isto tako veliko zlo i kada liječnik ubija malo dijete čije srce kuca. A nakon toga spremamo se i dolazimo u crkvi i hvalimo Boga, oblačimo nove haljine. Ali zašto to činimo? Zato što ne poštujemo Boga. I Izaja se umorio i kaže: Gospode, dosta je. Dosta je. Liberalni pokret koji zagovara ravnopravnost istospolnim brakovima. Liberalni pokreti koji zagovaraju pravo da žena odluči da li će roditi dijete koje nosi u utrobi, je zlo kao što je i zlo koje danas ulazi u ovaj svijet sa svih strana. A mi stavljamo lijepe naočale i glumimo da smo doktori znanosti, da smo suvremeni ljudi i kažemo imamo budućnost koja je ispred nas. Nemamo nikakvu budućnost. Jer Izaja kaže: sve se ruši, sve propada. Grad je porobljen. Zar nismo mi danas porobljeni? Izaja kaže: Gospode, siđi dole na zemlji. I znate što? Prvi dio njegove molitve se ispunio. Bog je sišao na ovu zemlju. Čitamo u Matejevom evanđelju prvoga poglavlja gdje Bog kroz anđela pohađa jednu ženu, jednu djevojku i kaže: Mario, rodit ćeš sina. Stavit ćeš mu ime Isus. On će spasiti svoj narod od njegovih grijeha. Zvaće se Emanuel, Bog s nama. Hajmo staviti ovaj tekst u svjetlu i konteksta jednog Kristovog učenika. Zamislimo kako je Petar ili Ivan ili Jakov, kako su svaku subotu slušali u sinagogu kada je svećenik uzeo proroka Izaja 64 i govorio je: ah, da razdereš nebo i siđeš dole. I kako su čekali slobodu svog naroda od ropstva Rimljana. I nakon nekog vremena taj Ivan je upoznao Isusa i počeo je promatrati njegov život. Počeo je gledati kako taj Isus liječi, uskršava, poučava i donosi novu pravednost, novi poredak u kojem čovjek je pozvan da živi. I kaže: ah,
da siđeš. I zato kada su ovi pisci pisali novi zavjet, rekli su i Bog je sišao među nama. Ivan je rekao i Bog je sišao među nama i hodao je među nama i živio je među nama. Taj prvi dio molitve je ispunjen, ali doći će i drugi dio kada će se ispuniti, a to je ono što je zapisano u Otkrivenju 19. poglavlja, kada će Bog zaista sići na ovoj zemlji ne kao mala beba, nego sići će na zemlji kao kralj i vladar i reći će dosta je. Kaže, vidjeh novo nebo i gle, bijeli konj, a njegov jahač zove se vjerni istiniti. On sudi i vojuje po pravdi, oči su mu kao ognjeni plamen i na njegovoj glavi mnoge krune. Ima napisano ime koje nitko ne zna nego samo on. I odjeven je u odjeću umočenu u krvi. I ime mu je riječ Božja. Nebeske vojske jahali su za njim na bijelim konjima, odjevene u bijelo i čisto platno. Iz njegovih usta izlazi oštri mač da njim pobije poganske narode. On će njima vladati željeznim žezlom. On gazi tjesak žestokoga vina gnjeva svemogućega Boga. Nosi na odjeću i na svome bedru napisano ime kralj nad kraljevima i gospodar nad gospodarima. Znate, Izaje kaže, o Gospode, dođi na zemlji, siđi Gospode. U osobi Isusa Krista Bog je koračio na ovoj zemlji. I pokazao je milost svim ljudima koji su spremni pokajati se za svoje grijehe i priznati Gospoda Isusa Krista kao svoga spasitelja. Ali doći će dan kada će taj kralj ispuniti drugi dio molitve proroka Izaje, kada će jahati nebesima, kada će prodreti kroz nebesa i kada će jedan baner, kada će biti natpis svuda napisan, kralj nad kraljevima dolazi, nova vladavina počinje. U Otkrivenju 6. poglavlja kaže i otvori se novi pečat i tada počeše kraljevski vladari, upravitelji, trgovci, robovi i slobodnjaci koji nisu ljubili Boga, počeli su vikati, došao je naš kraj. Izaja je umoran. Zar nismo i mi danas umorni? Kada vidimo kako nepravedni uspjevaju, ma ne. Oni ne uspjevaju. Oni žive u svojoj mizeriji. Jer mizerija je da glumiš sreću, a duboko si nesretan. Danas mi gledamo kako ovaj svijet promovira sve ono što je zlo. Znate, hrvatski narod, slušam ovih nekoliko dana kako se priprema za izbore. Ako hrvatski narod ne izabere vođu koji ljubi Boga i čita svoju Bibliju i ima suze u svojim očima dok traži Božju prisutnost, tada hrvatski narod i svi narodi na ovoj zemlji nemaju budućnost. Sva bezbožnost vodi čovjeka u ropstvo. Sva bezbožnost, svo zlo vodi čovjeka ka siromaštvu. Mi smo svjedoci, tehnološki napredujemo. Stvaramo i gradimo. A
a ipak smo ljudi koji smo svjedoci da više od 90% stanovništva živi i kupuje svoj mir u ljekarnama s time što kupuje tablete za smirenje. Zagovaramo pravo na slobodu, a kao nikada do sada čovječanstvo nije bilo porobljeno. Zagovaramo da Slavonija i Baranja su toliko plodna, a ipak toliko je gladni oko nas. Hrvatski narode, a i svi narodi koji žive ovdje, ako se vratimo Bogu, a Bogu se vraćamo kada u nedjelju dođemo pred njim i kažemo: Gospode, grešni smo i ne želimo više grešiti. Nažalost, statistike u Evropi nam govore da čovjek lako greši i uživa u grijehu, a u nedjelju bez grižne savjesti dolazi i stoji pred oltarom i ulazi pred Bogom. To znači da Bog je jednom pisao jednoj crkvi jedno pismo. Čitamo u Otkrivenju drugog i trećeg poglavlja, gdje kaže: Crkvo, imaš lijepi program. Brineš se za siromahe, imaš dobar zbor, imaš dobar crkveni program, ali ima jedan problem, ja nisam na službi. Zaboravili ste me. Otkazali ste se svoje prve ljubavi. Zaljubili ste se u vraga, a meni nije potrebna laž i licemerstvo. O, siđi Gospode, nek bude i naša molitva. Danas kažu, imat ćemo crkveni sastanak gdje će biti skupi drugih religija i troše se milijuni da bi se nešto promijenilo. Promjena u narodu ne zahtjeva novac. Promjena u narodu zahtjeva pokajanje i ispravan odnos prema Bogu. Znate, Mojsije kada je molio, rekao je: Gospode, tražim tvoju prisutnost. A ja se pitam, pa Mojsije, kakvu prisutnost tražiš? Zar nisi vidio Boga kada je rastvorio Crveno more? Zar nisi vidio Boga kada si udario štapom u stijenu i vode je poteklo? Zar nisi vidio Boga sve te godine u pustinji? Kakvu prisutnost? Mojsije je znao, nikad dovoljno nije Božja prisutnost. Moderno 21. stoljeće je moderno stoljeće sa modernim bogovima, ali sa mrtvim bogovima koji nemaju ni oči, ni uši, koje ne mogu čuti, koje ne mogu vidjeti, koje ne mogu donijeti radost. Mi danas plaćamo svoju radost, kupujemo svoju radost s time što odlazimo na programe koje sami stvaramo. Ali prava je radost tada kada čovjek dođe i kada stane pred Bogom i kada čovjek zna u tišini: moj Bog je ovdje. Kada si zadnji put bio na molitvi, da si plakao pred Bogom, da si se radovao pred njim dok si bio sam u sobi ili sa drugom braćom i sa drugim sestrama, dok ste molili i vapili, a znali ste da je Bog tu prisutan. To ništa ne košta, jedino što košta je srce iskreno koje traži Boga. Pogledajte nadalje što piše i kaže: od davnina se nije čulo, niti doznalo, niti oko vidjelo da je koji Bog osim tebe tako činio za one koji ga čekaju. Ti se zauzimaš za onoga
koji s radošću čini pravdu, za one koji se spominjaju tebe na tvojim putovima. Ali, ah, ti si se gnjevio, a mi smo grešili dalje svojom nevjernošću i svojim otpadom. Tako smo mi svekoliko postali kao nečist čovjek i sva naša pravda kao okaljena haljina. Mi svi venemo kao lišće. Izaja kaže da je narod ovenuo kao lišće. On ovdje govori o jednoj potrebi i o jednom problemu. Potreba je da Bog bude prisutan među ljudima, ali problem je to što narod je shvatio da Bog nije prisutan među ljudima. U čemu je problem? Da li je problem kod Boga ili je problem kod čovjeka? Bog žudi da ima zajedništvo s čovjekom, ali čovjek u svojoj mudrosti uvijek želi izigrati Boga jer smatra se da je on dovoljno pametan. Znate, nekada su pametni Grci govorili kao što je bio Platon, rekao je Bog i čovjek nikada se ne mogu susreti. Istina je da Bog i čovjek se ne mogu nikada susresti. Ako čovjek želi susresti Boga, to je nemoguće, ali ako Bog odluči susrest čovjeka, to je moguće. Možeš ga susresti kao Boži prijatelj ili jednoga dana kao Boži neprijatelj. Kaže, venemo, propadamo, pa normalno. Na utakmice, dok naš tim gubi, oči su nam pune suze, kada pobjeđuje, slavimo, a kada dođemo u crkvi, jedva pjevamo, sve nam je dosadno, ne plačemo za izgubljene, rađe idemo i pjevačici stavimo novac u grudnjak, umjesto da damo novac čovjeku koji ne može kupiti hranu za svog sina i za svoju čerku, a glumimo velikog Hrvata, velikog Makedonca ili bilo kog čovjeka kada dođemo u crkvi, da mi smo domoljubi, a krademo svoj narod torbama, izvlačimo novce i stavljamo ih tamo gdje mislimo da će taj novac osigurati veliku sigurnost za nas i za našu potomstvo. Ali Biblija kaže, molja će ga pojesti i novac i onoga kojega krade. Mali je čovjek umoran jer nije upoznao velikoga Boga. Izaja poziva i kaže, čovječe, upoznaj Boga, traži da Bog siđe. Neko bi rekao, pa Izaja, gdje si ti diplomirao? Znate, Izaja je bio čovjek koji je bio prezren od svećenstva. On kada bi ušao u sinagogu, rekli bi, maknite ga, mi ne želimo imati ništa s njim. On nije bio dobrodošao u državnu religiju, jer je imao govor, a njegov govor je bio govor istine. A istina je bila teška da je narod čuje. I zato kasnije Izaja će biti ubijen i smijavali su ga. Gdje si završio? Gdje si doktorirao? Gdje si magistrirao? A Izaja bi rekao, da, ja sam doktorirao i magistrirao kod gorućeg grma, kao što je rekao i Mojsije. Kada čovjek susretne Boga, taj čovjek tada govori božanskom mudrošću. Dragi prijatelju, danas mi imamo izbor da gledamo na svijet u kome živimo očima filozofa, očima psihologa. Mi možemo na probleme danas gledati očima biznismena, ekonomista, očima liberalnog demokrata ili neodemokrata koji zagovara slobodno da možemo činiti sve ono što nama izgleda da je dobro. Ili ćemo donijeti odluku, Gospode, želimo na svijet gledati tvojim očima. Ali da promatraš svijet božanskim očima, moraš upoznati Boga, a Boga možeš upoznati na svojim koljenama, dok ga zoveš da uđe u tvoje srce, i Boga možeš upoznati tada
kada svaki dan čitaš njegovo sveto pismo, kada istražuješ njegova pisma, kada provodiš vreme na svojim koljenama, a u tvojim očima su suze radosnice i suze tuge zbog narod koji propada, tada možeš gledati na svijet ispravno i donijeti prave zaključke za određene probleme i tada možeš nametnuti ispravna rešenja. Molite da hrvatski narod dobije kršćanina za premijera, za predsjednika, za ministra. Molite da vođa ovog naroda bude čovjek koji će svaki dan provoditi sat, dva ili tri na svoje koljena i koji će u svojim očima imati suze jer će biti svjestan Božjoj prisutnosti. Sve drugo je osuđeno na propast. Gdje su nas doveli mudraci? Mudraci u 19. stoljeću su rekli da Bog ne postoji, da je čovjek stvoren putem evolucije. S jedne strane bili su nacisti, s druge strane su bili komunisti. Dva velika zla koji su izašla iz istog pakla. Samo nažalost, mi danas još komunizam proglašavamo dobrim, a ubijao je vjeru u malu djecu dok su odlazila u školi, podučavali smo ih da Bog ne postoji. A danas ta mala djeca, nažalost, vladaju zemljom u kojoj živimo, stvaraju biznise gdje se zapošljavaju ljudi i gdje se ti ljudi eksploatiraju. 70 godina učio nas je Sotona i podučavao i plaćali smo za njegovo školovanje, njegove profesore. I još nismo svjesni da jedino Bog, tvorac svega vidljivoga i nevidljivoga, je dostojan da dođemo i da priznamo i da kažemo: Gospode, nećemo uzdignuti čovjeka, nego želimo uzdignuti tebe. Dosta je, Gospode, siđi na ovoj zemlji. Počni, Gospode, hodati na ovoj zemlji. Zaustavi zlo, Gospode, u kojem mi danas živimo. Dragi kršćani, zlo je kada čovjek čini zlo, ali je veliko zlo i kada kršćani ne čine dobro. Činiti dobro je govoriti istinu, ali ćeš reći: svi koji su činili dobro i govorili su istinu, nisu prošli dobro, pa znam da nisu prošli dobro. Izaja nije prošao dobro, ali, brate, sestro, prijatelju, ako ljubimo Isusa Krista, mi nemamo drugu alternativu. Doći će dan kada ćemo mi proći dobro, jer će Krist na bijelome konju, prema onome što je zapisano u Otkrivenju, doći i uzet će jedan veliki natpis na cijelom nebesom, gdje će biti zapisano: ime mu je riječ Gospodnja, ime mu je kralj nad kraljevima, proglasit će novu vladavinu. Ne smijemo odustati. Kažu ljudi kojih susrećem: hrvatski se narod borio 1000 godina da stvori svoju vlastitu slobodnu domovinu. Makedonski narod se borio za svoju slobodu i mnogi narodi. Ali bojim se danas da gubimo slobodu. Bojim se da nismo je izgubili. Rat je bio grozan kada su ulicama Vinkovaca i Osijeka i mnogim drugim gradovima padali granate, ali rat nije završio. Još se granatira, a granatiraju se umovi malih učenika, gdje danas ih počinjem podučavati da otac i majka nisu više porodica. Može biti i otac i otac u braku, i majka u braku. Zar nije to ono što Bog kaže? Gnasno je sve to. Grozno je. Doći će sud Gospodnji. Kršćani, mi svećenici, propovednici, da nisu nam samo naočale ostale, a izgubili smo suze u svojim očima.
kad smo zadnji put plakali i proveli dane na molitve i u postu da molimo za ovaj narod i za narode koji žive ovdje da upoznaju Boga. Ajmo napraviti jedan zaključak. U 64. poglavlju Izaja kaže, dosta je, Gospode, ne mogu više. Neprijatelji izvana, neprijatelji iznutra. Svuda nemoral. U sinagogu u subotu dolaze kurvari, dolaze bludnici, dolaze pljačkaši i predstavljaju se i oni vladaju. Njih slikaju. I oni su model za društvo. Dosta je, Gospode, siđi. Dosta je, Gospode. Razderi nebesa, siđi dole na zemlji. Zar nije to i naše vrijeme? Kakvi zakoni upravljaju danas s modernim čovjekom? Da bogati budu još bogatiji, a gladni još gladniji. Da bolesni budu još bolesniji. A da licemjeri se mogu dobro skrivati. Da, grozno je kada gledamo kako se odrubljuju glave bespomoćnih ljudi u pustinji. Ali da li smo svjesni da koliko krvi teče Dravom i drugim rijekama, dok se abortiraju i ubijaju bespomoćna djeca koji se ne mogu braniti za svoje živote. I sve je to normalno. Normalno je sve to kada Bog više nije prisutan. A kada je Bog prisutan, tada čovjek se plaši. Čovjek strepi i čovjek želi biti u ispravnom odnosu. Možda ne možeš promijeniti svijet u kojem živiš, ali sigurno možeš promijeniti svoj način života. Ako ti i ja krenemo ispravno, postoji nada i za druge oko nas. Što ti je činiti? Traži oproštenje i reci, Gospode, grešan sam. Uđi u moje srce, oprosti moje grijehe. Danas neki kršćani kažu, zavaravaju se. Kažu, bolje je pošteni ateista od nepoštenog kršćanina ili, kako znaju reći, nepoštenog katolika. Nije bolje pošteni ateista, jer ateista ne može biti pošten kada negira Boga i krade sva autorska prava od Boga. Nije dobro. Nije. Nije dobro ni da se zoveš kršćaninom, a da živiš kao razbojnik. Potrebno je da kažeš, Gospode, želim biti tvoje dijete. Bog ima svoju djecu svuda i u katoličku crkvu, u pravoslavnu i u protestantsku, ali jednu stvar je vrlo bitno. Ta djeca se moraju probuditi i moraju početi moliti za svoj narod. Nakon 2 mjeseci opet počinjemo naše sastanke u Waldingeru od iduće nedelje. Ne ova nedelja, nego 6. 6.9. će biti prvi sastanak u 19 sati. Dobrodošli ste. Ali ako niste u blizini da dođete, imate svoju zajednicu, molite u svoju zajednicu za svoj narod, za svoju porodicu. A ako ste slobodni nekada dođete da zajedno molimo, dobrodošli ste. 6.9. Hotel Waldinger, 19 sati. Ali bitno je da služiš u svojoj zajednici i da pomažeš i da budeš uključen u lokalnom djelovanju tamo gdje jesi. Jer Bog traži svoj narod i kaže, ima li tko da traži Boga? Ajmo ga potražiti i reci mu, dragi Gospode, oprosti moje grijehe, uđi u moje srce, želim biti tvoje dijete, želim te slaviti, želim te hvaliti. I kao što kaže i moli prorok Izaja, siđi dole, Gospode, na zemlji. Dosta je. Molim te, Gospode, i probudi ovaj narod. U Kristovom imenu. Amen.
Dragi prijatelji, došli smo do kraja. Neka Bog bude s vama, neka vas čuva. Vidimo se ponovo idući petak. Doviđenja.